Pozdrav svima, evo bavim se ovdje razlomcima, konkretno množenjem i dijeljenjem razlomaka, pa je prvo da izradim ova dva jednostavna zadatka gdje se samo množi i dijeli. U prvom zadatku imamo množenje 3 četvrtine puta 0,32. Kada se pojavljuje decimalan broj kao ovaj 0,32 sa kojim treba da se množi ili nebitno koja god operacija, najbolje je taj decimalan broj pretvoriti sa strane i usput ga skratiti, pa tako skraćen uvrstiti onda posle. Lakši nam je puno račun i manji su brojevi, pa hajde to da obavimo. 0,32 pretvaramo tako da napišemo 32 kroz 100. Zbog čega kroz 100? Zato što imamo ovdje 32 desno decimalnog zareza, znači imamo dvije decimale, tricu i dvicu, a to znači ovdje su dvije nule, stotina je tako dekadna jedinica koja ide u imenilac. Sada ćemo to da skratimo, vidimo da 32 kroz 100 možemo da skratimo sa 2, pa će to biti 32 podijeljeno sa 2, 16, i 100 podijeljeno sa 2, 50, a sada vidimo da možemo skratiti još jednom sa 2, i onda će rezultati biti 8 kroz 25. Naravno, mogli smo i odmah iz prve da skratimo sa 4, sasvim je svejedno, isti rezultat. Pa hajde to da uvrstimo, znači imamo ovdje množenje 3 četvrtine puta, umjesto decimalnog pišemo 8 25. I sad prelazimo na postupak množenja. Kod množenja prvo pogledamo da li se može nešto unakrsno skratiti, to znači da li se može unakrsno skratiti 3 sa 25, znači opet brojevaca i imenicom, ali unakrsno gledamo, ili na primjer 8 sa četvorkom. Vidimo da se ovdje 8 i 4 može skratiti, precrtamo ih, i njih ćemo odmah skratiti sa 4, to znači podijeliti sa 4, pa će 8 podijeljeno sa 4 biti 2 u rezultatu, i 4 podijeljeno sa 4 1 u rezultatu. Dalje jednako. Sada ćemo samo da izračunamo, a izračunat ćemo na sljedeći način. 3 množimo sa 2 i 1 množimo sa 25. Znači tako se obavlja u stvari množenje, pa će u brojevcu biti 3 puta 2, to je 6, i u imenicu 1 puta 25, 25. Ovaj razlomak je pravi, to znači ne možemo ga pretvoriti u mješoviti broj, ne može se više ni skratiti jer smo sva skraćivanja obavili ranije, tako da je ovo konačan rezultat. Idemo na drugi zadatak koji kaže da treba podijeliti. Ovdje moramo da pretvorimo u prvom koraku ovaj mješoviti broj 4,3. Pa hajde to da obavimo. Znači imamo 5 šesnaestina što prepisujemo, podijeljeno. Kako ovo računamo? Množimo prvo 4 puta 8, to je 32, i sabiramo sa tricom, to je ukupno 32 plus 3, to je 35 u brojiocu, a 8 prepisujemo u imeniocu. E sada kod dijeljenja prvo napravimo nešto što se zove recipročna vrijednost i dijeljenje pretvaramo u množenje. Kako to izgleda? Ovaj dijeljenik, znači prvi broj, 5 šesnaestina, prepišemo. Dijeljenje ide u množenje, a sad dolazi ta recipročna vrijednost, a to u stvari znači da zamijenimo mjesta 35 i 8, znači 8 ide u brojilac, a 35 u imenilac. To je ta recipročna vrijednost i sada smo mi od dijeljenja dobili množenje koje smo i malo prije radili, a kada je u pitanju množenje, prvo je na redu unakrsno skraćivanje, a zatim i samo množenje. Šta skraćujemo unakrsno? 5 i 35, vidimo da možemo skratiti unakrsno i to sa peticom, pa će 5 podijeljeno sa 5 biti 1, a 35 sa 5 ostaće 7. Zatim 8 i 16 vidimo da i to možemo da skratimo, i to odmah, na primjer, sa osmicom, pa je kod osmice rezultat 1, a 16 podijeljeno sa 8 je 2. I sada će to biti jednako čemu množimo brojilac sa brojilacem, 1 sa 1 to je 1, i 2 sa 7 to je 14, znači 1 četrnaestina, što je opet pravi razlomak i to je taj konačan rezultat koji je u drugom zadatku. Treći zadatak povezuje više operacija. Vidimo da imamo dvije operacije plus, jedno dijeljenje i jedno množenje.
U ovim ovakvim zadacima prvo treba pretvoriti sve u razlomke. Konkretno ovdje ja ću da pretvorim samo ova dva cijela u razlomak. Znači sve ostalo je već pretvoreno, a onda ću prijeći na operacije po redoslijedu obavljanja operacija. Zadatak je složeniji pa ću raditi red ispod reda, čisto radi preglednosti i krećem se jednako naravno, a dva pretvaram u dvije jednine. Tako pretvaramo, znači kada imamo cijelo, na primjer 3 bi išlo u 3 jednine, 7 u 7 jednina, znači ide kroz 1 kad imamo samo cijelo. A ovo dalje prepišem za početak. Podijeljeno sa 5 osmina puta 1 trećina plus 1 četvrtina. Ajmo dalje. Redoslijed operacija kaže da prvo treba uraditi zagrade. Ovdje imamo jednu zagradu koja je sabiranje. Sabiranje ću da uradim tako da svedem na zajednički. Znači zajednički sadržavac, ali prije toga ajde da prepišem sve ovo prije. Znači dvije jednine plus 3 četvrtine podijeljeno sa 5 osmina puta, a onda svodim na zajednički, znači ova je zajednička razlomačka crta malo duža. I sa strane mogu, ako ne znamo na pamet, zajednički da odredim, znači od 3 i 4, od ovih imenilaca, određujem zajednički, tako da dijelim, odnosno tražim faktore. Prvo gledam da li se može podijeliti sa 2, pa može, ova četvorka može. 3 sa 2 ne može, to prepišem. 4 podijeljeno sa 2 je 2, opet može sa dvicom. 3 prepišem jer se ne može podijeliti, a 2 podijeljeno sa 2 je 1. I sad ću da podijelim sa tricom, znači meni je cilj da dobijem jedinice, znači na kraju. I rezultat moj je 2 puta 2, 4. I puta 3 je 12. Znači zajednički je 12. Šta je u brojocu? Pa u brojocu proširujem ove stare brojoce, ove jedinice, na koji način? Evo ovako ide postupak. 12 podijeljeno sa 3 je 4 i puta 1 je 4. Plus prepišem, pa onda proširujem drugi. 12 podijeljeno sa 4 je 3 i puta 1 je 3. To znači dalje. Moram da izračunam ovaj razlomak, to bi bilo dvije jednine plus, znači opet prepisujem, podijeljeno sa 5 osmina, puta, ovdje će biti 7 kroz 12, kad saberem 4 i 3. Dalje šta kaže redoslijed operacija, pa kaže nakon zagrada rade se množenja i dijeljenja. Mi ovdje imamo dijeljenje, imamo množenje. Znači ovo sabiranje sa početka ću da prepišem. E sada je pitanje šta uraditi prvo, da uraditi ovo dijeljenje ili ovo množenje. Po kom pravilu idemo? Ako imamo više ovako vezanih dijeljenja i množenja, radimo operaciju obavezno sa lijeve strane, a sa lijeve strane nam dolazi ovo dijeljenje. I malo prije smo vidjeli da dijeljenje radimo tako da ga pretvorimo u množenje koristeći recipročnu vrijednost. To znači 3 četvrtine prepišem, stavim puta, a recipročna vrijednost bi bila 8 petina. Znači zamjena brojoca i menioca i još puta 7 dvanestina prepišem. I sad sam ja u stvari dijeljenje i množenje pretvorio u dva množenja. Što se tiče ovih množenja, ajde da vidimo, znači kod ovoga prvog, odnosno ovog lijevog množenja, da li možemo nešto unakrsno skratiti. To bi bilo 4 i 8, kada se skrati dobijemo jedinicu i dobijemo dvojku. Pa ću nastaviti ovdje desno. Znači, šta nam je dalje? Dvije jednine opet prepišem, plus, a od ovog množenja pomnožim ono što mi je ostalo, znači 3 sa 2 i 1 sa 5. To bi bilo 6 petina. Znači 6 petina puta ovih 7 dvanestina sa desne strane. I sada mi je došlo tek na red ovo posljednje množenje, odnosno desno. Znači njega radim, tako da prvo opet pogledam da li se može nešto unakrsno skratiti, a to su 6 i 12. Mogu odmah sa 6, pa je rezultat ovdje 1, a ovdje je 2. Dalje će biti 2 jednine plus opet prepisano, a ovdje pomnožim 1 puta 7, to je 7, i 5 puta 2, to je 10.
Sada napokon dolazi na red ovo sabiranje, opet zajednički sadržavac od 1 i 10, lagano je, to je desetka. Jer zašto je desetka? Znači uzimamo ovu desetku jer je 1 sadržano u bilo kom broju pa i u ovoj desetki. A sada idem na proširivanje, opet kao malo prije, 10 podijeljeno sa 1 je 10 i puta 2 je 20 plus 10 podijeljeno sa 10 je 1 i puta 7 je 7. Znači rezultat bi bio 27 desetina. Ovaj rezultat vidim da ne možemo skratiti, ali možemo pretvoriti, na primjer, u mješoviti broj. I to ćemo napraviti tako da dijelimo sa ostatkom. 27 podijeljeno sa 10. Ide 2 puta. 2 puta 10 je 20. Oduzmem i dobijem da je ostatak sedmica. Kako izgleda mješoviti broj? Rezultat dvojka govori koliko je cijelih, znači 2 cijela. A šta je u ostatku? Sedmica, to pišem u brojilac i 10 prepišem kao što je bilo i malo prije. Evo, to je konačan rezultat u ovom složenijem zadatku.